Dobrodošli, ovaj video je isključivo u audio formi. Dakle, bez prevelikog vizualnog sadržaja zbog nedostataka materijala iz toga vremena. Nažalost, tada se sjednice nisu snimale nego samo stenografski zapisivale. Ovo je prikaz čitave sjednice toga dana. Od početka pa sve do prekida sjednice i trenutka kada će se dogoditi jedna od najvećih sramota moderne politike. Usred Beograda, zastupnik srpskih radikala Puniša Račić će potegnuti vatreno oružje na hrvatske zastupnike i tako obilježiti jednu epohu. Napomena, provokacije su bile i s jedne i druge strane. Ali nikakva provokacija ne opravdava oduzimanje ljudskog života, odnosno toga dana više njih. Sjednica Narodne skupštine počela je u 9:45 sati s prosvjedima Seljačko-demokratske koalicije jer su na prošloj sjednici zastupnici Narodne radikalne stranke, Toma Popović, Puniša Račić i Đoka Selić, prijetili ubojstvom Stjepanu Radiću. Prvi govornik bio je Ivan Pueli, govorio je o zapisniku, o neradu parlamenta. Drugi govornik bio je Sava Kosanović, govorio je isto o zapisniku, a nakon njega govorio je Svetozar Pribičević, u svezi stavljanja na dnevni red Skupštine pitanje Netunskih konvencija. Potom je narodni zastupnik Seljačko-demokratske koalicije Ljubomir Maštrović tražio neka se događaji od jučer, koji su se zbili za vrijeme skupštinske sjednice, unesu u zapisnik naknadno jer to se dogodilo za vrijeme trajanja skupštinske sjednice. U prvoj skupštinskoj klupi, u sredini, sjedili su Ivan Pernar, Ivan Granđa, Stjepan Radić, Svetozar Pribičević i Ivan Pueli. Na zapisnik govori najprije Pueli, a poslije njega Kosanović. Tu je došlo do prvih objašnjenja. Pribičević dovikuje ministru građevina Peri Markoviću: "Nemojte neprestano suflirati, vi ste opstruirali protiv rođene zemlje na Krfu." Pera Marković: "Nije istina." Pribičević: "Dok ste bili u opoziciji stalno ste govorili o zapisniku." Pera Marković: "Govorio sam samo onda, kada sam imao pravo." Dolazi do sukoba između demokratskog poslanika Vojvode Lun i Radićevaca. Luna prijeti Radićevcima i dovikuje im: "Priđite k meni, ako smijete." Poslanici iz opozicije rugaju mu se: "Oho, to je čaruga, on prijeti." U dvorani nastaje buka. Predsjednik prijeti da će prekinuti sjednicu, ako se poslanici ne umire. Nakon ovoga Pribičević govori o zapisniku i protestira, što njegova izjava o Beogradskim konvencijama nije ušla u zapisnik. "Ja hoću da konstatiram", veli Pribičević, "naše stanovište, naime da se konvencije ne mogu sada potvrditi, već da moraju opet doći pred Narodnu skupštinu. Ako se želi njihova ratifikacija, treba da se oni rastave. Prema tome stojimo pred problemom ne samo ratifikacije Netunskih konvencija, već i Beogradskih konvencija." Poslije govora Pribičevića uzima riječ narodni poslanik SDK Maštrović. On protestira što u zapisnik nije unišlo da su Tomo Popović i Puniša Račić rekli na jučerašnjoj sjednici: "Ovdje će padati glave. Dok ne ubijemo Stjepana Radića neće biti mira." Svako od nas osjeća da se nalazimo u teškoj atmosferi, u kojoj se prijeti sa ubojstvom i to onih ljudi, koji predstavljaju najnapredniji i najbolji dio našega naroda, a to su STJ, Radić i Sveti Pribičević. Ja molim predsjednika Narodne skupštine da tome stane na kraj. Jer ako pusti maha stvaranju takove psihoze, neka zna da dolazi rasulo ove države. Jer ako nas ne bude u ovoj državi, bit će rasulo. Pernar: "Svi ovako misle kao Puniša Račić." Nastaje graja. Nakon ovoga uzima riječ Tomo Popović. Tomo Popović: Stjepan Radić jučer u sjednici Narodne skupštine pravio je primjedbu na poslovnik i tražio prozivku, jer na ovoj strani nije bilo poslanika i on je pozvao narodne poslanike da vrše svoju dužnost. Jest, gospodo, narodni poslanici su i došli ovamo da vrše svoju dužnost i ja sam došao ovamo da vršim svoju dužnost narodnog poslanika, a nisam došao da gledam cirkus u Narodnoj skupštini. Graja i protesti Seljačko-demokratske koalicije.
Govori Stjepana Radića toliko su bljutavi da se sa indignacijom preko njih prelazi. Stjepan Radić nema prava da poziva nijednog poslanika da sluša njegove bljutave govore. Graja i protesti seljačko-demokratske koalicije. Svačije pametne i razložne govore cijela Narodna skupština sa najvećom pažnjom sluša, ali lude govore Stjepana Radića koji pristoje jednom kočijašu, sa kočijaškim vicevima, ne mora skupština da sluša. Seljačko-demokratska koalicija lupa o klupe i ogorčeno protestira. Dr. Ivan Pernar, bezobrazniče 1. Stipe Matijević, ovo je razbojnička špilja. Predsjednik doktora. Ninko Perić, opominjem k tomu Popovića da upotrebljava pristojnije riječi. Graja i protesti seljačko-demokratske koalicije. Tomo Popović, šta hoćete? Ja se vas ne plašim. Ja ću da vam kažem to isto što sam i jučer kazao. Ja ću to da ponovim. Ja ću da kažem ono što mislim. Dr. Ivan Pernar, ti misliš da si na Kosovu, a ne u Narodnoj skupštini. Tomo Popović, ako vaš vođa, ako Stjepan Radić, koji bruka hrvatski narod, i dalje produži sa vrijeđanjem, ja vam jamčim da će njegova glava pasti. Burni, ogorčeni i žučni protesti sa lupanjem u klupe od strane SD koalicije. Mnogi poslanici SD koalicije prilaze predsjedničkom stolu i protestiraju. Rude Bačinić, jeste li čuli, predsjedniče, da će njegova glava pasti? Dr. Ivan Pernar, to se ne smije događati u skupštini. To je bezobrazluk. Tomo Popović, ja vam gospodo to kažem i ja od toga ne bježim. Ja vam to jamčim. Dušan Bošković, ne bojimo se mi od vas. Ogorčeni i žučni protesti sa zaglušnom grajom i lupanjem o klupe od strane poslanika SD koalicije. Tomo Popović, zato neće biti krivac Srbija, neće biti krivi Srbi, nego ćete biti krivi vi, koji niste dresirani. Sramota je, da takvi kakvi ste, da ste došli u Narodnu skupštinu. Graja, protesti i lupa o klupe ne prestaju kod opozicije. Predsjednik doktora. Ninko Perić, molim gospodu za mir, da bi se mogao govornik čuti. Tomo Popović, nastavlja mi ćemo vas naučiti pameti. Dr. Ivan Pernar, mi smo došli u razbojničku špilju, nakon toga mi vidimo da smo u razbojničkoj špilji, mi nismo u parlamentu. Predsjednik doktora. Ninko Perić, ja ne mogu da čujem, kad vas 30 lupa o klupe. Graja, lupanje o klupe i objašnjenja među poslanicima ne prestaju. Glasovi kod opozicije, opomenite govornika, da ne provocira. Sa kakvim pravom tražite, da ja čujem, kad 30 vas lupa o klupe? Molim mir, gospodo. Graja i dalje traje, poslanici seljačko-demokratske koalicije lupaju o klupe. Ja, gospodo, ne mogu da čujem govornika, kad vas 30 lupa o klupe. Tomo Popović, nastavija Stjepan Radić je većinu nazvao stokom, a ja mu kažem, da je on sa svojim nedresiranim i nevaspitanim poslanicima stoka. Protesti kod opozicije i glasovi, zar predsjednik ne čuje, šta govornik govori? Predsjednik doktora. Ninko Perić, ja, gospodo, ne mogu da čujem govornika, kad vas 30 lupa o klupe, ništa nisam čuo, ali ću vidjeti, šta je tko od gospode poslanika kazao, pa ću prema tome i postupati. Molim za mir, gospodo. Graja i dalje traje. Prekidam sjednicu zbog nereda. Predsjednik Narodne skupštine doktora Ninko Perić prekinuo je sjednicu na 5 minuta i otišao u ministarsku sobu, a za njim otišao je i Puniša Račić. Nakon stanke od 5 minuta predsjednik Narodne skupštine doktora Ninko Perić, radi prijetećih riječi, kaznio je pismenom opomenom narodnoga zastupnika Tomu Popovića. Jedan potom je, suprotno svim pisanim i uobičajenim pravilima parlamentarnog rada, iz vlastite inicijative, jer ga ovaj za to nije ni zamolio, pozvao Punišu Račića neka govori radi ličnog objašnjenja. 2. Predsjednik doktora. Ninko Perić, nastavljamo rad, gospodo. Molim gospodu da zauzmu svoja mjesta.
Ja sam, gospodo, prekinuo bio sjednicu Narodne skupštine uslijed velike graje i nereda, koji je nastao povodom govora Tome Popovića. Ja molim ovu gospodu narodne poslanike, da dopuste predsjedniku Narodne skupštine da može mirno čuti svakog govornika, a ja izjavljujem da sam uvijek gotov prema svakome bez razlike da primjenim kaznu prema Poslovniku. Ali umjesto da pustite predsjednika Narodne skupštine da čuje šta govornik govori, vi upadate u riječ tako gdje ja nisam bio apsolutno u stanju da čujem šta on govori. Dakle, ovoga puta ja sam bio prinuđen da uslijed te velike graje prekinem sjednicu. Vidio sam iz stenografskih bilješaka da je Toma Popović govorio prijeteće riječi i da je prema tome zaslužio da primjenim na njega kaznu po Poslovniku. Ja sam Popovića opomenuo još u početku njegovog govora, a sad ponavljam i kažnjavam poslanika Tomu Popovića pismenom opomenom. Ima riječ Puniša Račić radi ličnog objašnjenja, pošto je bio opomenuta. Puniša Račić, ja sam tražio riječ da stavim primjedbu na zapisnik. Predsjednik doktora. Ninko Perić, na zapisnik ne možete staviti primjedbu, jer je zapisnik primljen, ali vaše ime je spomenuto i možete na to da odgovorite. Imate za to 5 minuta vremena. Glasovi sa opozicije, kad je primljen zapisnik. Vi znate, gospodo, da se o zapisniku ne glasa, nego da se samo stavljaju primjedbe na zapisnik. Ja, kad sam iscrpio cijelu listu govornika, koji su se javili da stave primjedbu na zapisnik i pošto nije bilo više prijavljenih govornika, ja sam objavio prema Poslovniku da je zapisnik primljen. Prema tome ne može biti više riječi o primjedbama na zapisnik. Ima riječ Puniša Račić radi ličnog obavještenja. Puniša Račić, moram, gospodine predsjedniče, izjaviti moje žaljenje, što konstatujem da me smetaju, prije nego što sam ma šta kazao. Sveti Pribičević, ovdje se prijeti ubojstvom i to velim pred cijelim narodom, da konstatujem. Gospodo narodni poslanici, moram da izjavim svoje žaljenje, što gospodin predsjednik oduzima riječ poslanicima, koji se revoltiraju na tako strašne psovke i što kažnjava i van, koji kažu bez ikakve uvrede, da će braniti svoju čast i ne kažnjava van, koji psuju poslanike i ruše ugled parlamenta. Ja žalim, gospodine predsjedniče, što vi sa toga mjesta tako štitite našu čast. Drugo, kad sam ja govorio ovdje, bila je sjednica prekinuta, bila je obustavljena, mi smo se svađali, psovke su padale sa jedne i sa druge strane, ali svečano izjavljujemo, da ja i kad sam bio prastredov, nikada se nisam služio psovkama i onda prirodno je, da ja moram da se bjunim protiv užasnog psovanja, koje se čuje ovdje u našem parlamentu. Kad su govorili poslanici iz opozicije, počevši od Gradića i Pribičevića, ja bez obzira na to što pripadam radikalnoj stranci, kad mi se sviđalo, ja sam pljeskao. Ako je neko govorio sa strane vladine većine pa se meni to dopalo, iako sam smatrao da je u pravu, ja sam mu, razumije se, pljeskao. Kad je Toma Popović danas kazao da ne može da podnosi više ovakove psovke, i kad je on došao u ovaj dom da vrši svoju dužnost kao narodni poslanik i kao častan čovjek i kad je kazao da on ne može da dozvoli da se narodni poslanici nazivaju stokom i izrazima koji ruše parlament i našu državu, i kad se je revoltirao i kazao da će takve uvrede prati svojom krvlju, ja sam mu pljeskao, jer mi se je dopalo takvo držanje Tome Popovića. Dijar, Pernar, aha, u tom grmu leži zec. Pojeli, sa takvim ljudima da sjedimo mi ovdje. Graja i protesti kod opozicije. Kad bismo mi, gospodo narodni poslanici, bili jednoga mišljenja, jednakih pogleda na državu i društvo, mi onda ne bismo morali imati razna gledišta, ali vidite, gospodo, mi svi znamo zbog čega se razlikujemo, ali, gospodo, ono što mene naročito dira i kao građanina i kao poslanika, i što ja ne mogu nikako da gledam, to je sistematsko izazivanje koje se nama svima neprestano upućuje. I, gospodo, kad se to preko nas donosi u narod i kad se ruši naš ugled i pred našim narodom. Graja kod opozicije. Dijar Pernar, ovo je drskost, ovo nije dostojno čovjeka. Graja. Predsjednik doktora. N. Perić, molim gospodo za mir. Dozvolite gospodo, da govornik dovrši, a ima kratko vrijeme, samo 5 minuta. Puniša Račić, gospodo, otkako sam se ja umiješao u ljude, kad sam postao čovjek, smijeh,
ja nisam nikada u svojem javnome radu izgubio iz vida ni jedan momenat da čuvam interese srpskog naroda, interese svoje otadžbine. Izjavljujem pred vama svima da nigda srpski interesi kad ne pucaju puške i topovi nisu više bili dovedeni u opasnost nego sada. Graja. I gospodo, kao Srbin i narodni poslanik kad vidim opasnost prema svojoj naciji i otadžbini otvoreno kažem, da ću upotrebiti i drugo oružje, koje treba da zaštiti interese srpstva. Velika graja i protesti kod opozicije. Jakov Jelašić, dakle mi mirno moramo gledati kako vi pljačkate. Sveti Pribičević, hoćete li da se i u Londonu čuje, da se ovdje prijeti oružjem? Dr. Pernar, neka Europa čuje, kud su Hrvati i Prečani došli. Neka Europa to čuje. Graja. Predsjednik doktora. Perić, molim gospodina govornika da izvoli završiti. Molim gospodo za mir. Dr. Pernar, ne bi nam svijet vjerovao. Graja. Puniša Račić, ima nekoliko godina od kad je trebalo da se naša država konsolidira, kad je trebalo naš narod da iskoristi što je stekao u ratu svojim junaštvom i vjernošću prema saveznicima, dotle je jedan dio našega naroda upotrebljavao, što ga najgore kleveće, da smeta sređenje i izdaje interese našega naroda i sve naše države. Velika larma. Dr. Pernar, opljačkali ste begove. Puniša Račić silazi sa govornice 3. Tražim predsjedniče da ga kaznite ili ću ja da ga kaznim. Graja i burni protesti. Tko god bude pokušao da se stavi između mene i Pernara, poginuti će. Velika larma. Predsjednik Perić, prekidam sjednicu. U tom času izvadio je Puniša Račić iz džepa svoj revolver, Parabellum 4. Ministar Vujčić, koji je sjedio u ministarskoj klupi iza Račića, uhvatio ga je za ruku s namjerom da spriječi pucanje. Istodobno je priskočio i ministar Kujundžić s jednakom namjerom. Ali Račić, koji je veoma jak čovjek, otrgne se ministrima. Točno u 11 sati i 25 minuta strahovit pucanj iz Parabelluma odjekne u dvorani. Tane je pogodilo Dr. Pernara 1 cm iznad srca. Kada se Pernar srušio na klupu, naperio je Račić svoj Parabellum na Stjepana Radića. To je opazio doktora Đuro Basariček, koji je skočio preko stenografskoga stola, da Račiću spriječi namjeru. Ali Račić se naglo okrene prema Basaričku, na kojega ispali Parabellum. Tane pogodi Basarička u slabine tako, da je izašlo na lijevu lopaticu, te je Basariček odmah onesviješten pao na pod. Međutim je pred Stjepana Radića dojurio Ivan Granđa, da ga zaštiti svojim tijelom. No Račić opet ispali Parabellum, te pogodi Granđu u ruku. Čim se Granđa srušio, nacilja Račić stoičkom mirnoćom na Stjepana Radića, kojega tane pogodi u trbuh. Sad je prema Puniši Račiću skočio Pavle Radić. Ipak se Puniša nije zbunio, nego je Pavlu Radiću dobacio, ha! Tebe sam i tražio. I mirno nacilja revolverom na Pavla Radića, kojega pogodi 1 cm ispod srca tako, da se Radić odmah onesviješten srušio na pod. Kako je Svetozar Pribičević sjedio u klupi tik Stjepana Radića, držalo se, da će Puniša Račić 6 hitac opaliti na Pribičevića. To se ipak nije dogodilo, nego je Puniša iza tolikoga krvoprolića posve sabrano s revolverom u ruci izašao iz dvorane kroz takozvani ministarsku sobu. Vidjelo se, da Puniša puca samo na hrvatske narodne zastupnike. Njegovi su hici slijedili u razmacima od nekoliko časaka tako, da se cijeli zločin Puniše Račića zbio u jednoj i to nepunoj minuti. Nakon atentata Puniša Račić pobjegao je kroz ministarsku sobu, po izjavi nazočnih, vičući živela Velika Srbija. Pet mirno je, neometan i naoružan, izašao van iz skupštinske zgrade. Tu ga je čekao automobil i zajedno s narodnim zastupnikom Draganom Bojovićem odvezao se je u stan nekoga prijatelja. Ranjenim narodnim zastupnicima HSS-a u skupštinskoj dvorani pomoć je pružilo nekoliko narodnih zastupnika koji su po zanimanju bili liječnici. Đuro Basariček izdahnuo je 12 minuta nakon što je bio pogođen, ležeći na skupštinskome podu, između prvih klupa i stenografskoga stola.
Stjepan Radić neko vrijeme išao je sam do hodnika, te je tu posrnuo i srušio se, a potom je automobilom odvezen u bolnicu. U beogradskoj bolnici Stjepan Radić hitno je operiran. Stjepan Radić u beogradskoj bolnici ostao je do 8. srpnja 1928. godine i odatle je, nakon laganoga poboljšanja zdravstvenoga stanja, prebačen u Zagreb gdje je nastavio s liječenjem. U bolnicu su prevezeni također i ranjeni narodni zastupnici Pavle Radić, Ivan Granđa i doktora Ivan Pernar. Pavle Radić umro je 5 minuta nakon dolaska u bolnicu, a 55 minuta nakon ranjavanja. Oko 2 sata nakon atentata vlada je u svome priopćenju osudila Račićev atentat. Naglašeno je kako se radi o jednome ličnom zločinu i kako će atentator biti predan sudu. Istoga dana, poslije podne, ocjenu kako se radi o osobnome sukobu iznio je i ministar unutarnjih poslova Anton Korošec. U stanu gdje se je Račić sklonio nakon atentata pisao je pisma te je napisao proglas svojim biračima. Puniša Račić se je u pratnji Dragana Bojovića odvezao automobilom i pojavio pred Ministarstvom unutarnjih poslova u 17 sati, htijući se predati ministru Antonu Korošcu. Ovaj je to odbio i izdao je usmeni nalog šefu kabineta neka dvojica žandara odvedu Punišu Račića u upravu grada Beograda. Potom je odveden pod stražom u upravu grada Beograda i dalje je u njegovoj pratnji bio i radikalski zastupnik Dragan Bojović, gdje ga je primio upravnik grada Lazarević. Na poziv upravnika dao je revolver s kojim je izvršio atentat, a nakon kratkoga ispitivanja odveden je u novi zatvor, u određenu mu posebnu samicu na prvome katu. Prije nego što su ga definitivno zatvorili izjavio je pred radikalskim zastupnikom Bojovićem i novinarima: nisam mogao više da gledam kako se baca blato na sve što je srpsko. Sad sam tu, pristajem da me strijeljaju, ja sam svoje izvršio. Suđenje Puniši Račiću, Dragutinu Jovanoviću Lunetu i Tomi Popoviću bilo je u Beogradu od 27. svibnja do 7. lipnja 1929. godine. Račićevi pomagači Dragutin Jovanović Lun i Toma Popović oslobođeni su optužbe zbog nedostatka dokaza. Puniša Račić proglašen je krivim za djelo ubistva i pokušaja ubistva bez predumišljanja. Osuđen je na 20 godina robije za ubojstvo Đure Basarička i Pavla Radića, 15 godina za ubojstvo Stjepana Radića, 5 godina za ranjavanje Ivana Granđe i 4 mjeseca za ranjavanje Ivana Pernara. 6 kaznu je poslije apelacijski sud u Beogradu ublažio i formalno se svela na 20 godina robije. Puniša Račić robiju je provodio u kaznenom zavodu u Zabeli kod Požarevca, gdje mu je po dolasku upravnik kaznionice ustupio čitav prvi kat svoje vile koja je bila izvan kruga kaznionice. Nije bio ni pod kakvom paskom, dodijeljena su mu 3 kažnjenika za osobnu poslugu, 1 za posilnoga, drugi za kuhara, a 3 za tjelohranitelja, a imao je i slobodan izlaz u svako doba dana i noći. Prvih dana travnja 1941. godine, jedne večeri, jednostavno je odšetao iz Zabele i vlakom otišao u Beograd. Partizani su ga po ulasku u Beograd, listopada 1944. godine, na prijekom sudu osudili na smrt i strijeljali.